Predsjedničke izbore koji su održani ove nedjelje, ali sve ono što se događalo i sada se događa, komentira i saborski zastupnik, potpredsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Siniša Hajdaš Dončić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama. Dramatičan sastanak u ovom trenutku u HDZ-u, oni su zabrinuti. Onda posljedično pitanje vama o SDP-u, jeste li vi onda i sretni u SDP-u, odnosno uvjereni da možete ovaj rezultat nastaviti održavati na ovoj razini do parlamentarnih izbora? Pa vjerujem da da. Dakle, HDZ se pokazao kao jedna koruptivna stranka, što je ona od svog začetka. Dakle, osobito je bilo vidljivo sada kada je zapravo gospodin Plenković morao pod navodnicima smijeniti pola vlade. A mislim da su to prepoznali građani. Ako vi gledate racionalno, onako i realno, koji su jedni od glavnih problema u hrvatskom društvu, dakle, uvijek vam je na prvom mjestu korupcija. A od korupcije HDZ nije imun. Tako da i ovi izbori, dobar rezultat Zorana Milanovića, jedno nesnalaženje Andreja Plenkovića, mislim da će moći pomoći SDP-u da uz jednu građansku, republičku, da tako kažem, republikansku platformu zapravo sastavi dobre izborne liste i pokuša pobijediti u Hrvatskoj, dobiti priliku da upravlja hrvatskim resursima. Inzistiranje, i sad ste vi rekli o republikanstvu, a to se moglo čuti dosta i od Zorana Milanovića, mnogi su građani pitali zašto on ponavlja o tome da se on natječe za predsjednika Hrvatske Republike. Što na taj način imputirate HDZ-u? Pa da se ponašaju nedržavnički. Dakle, biti građanin, biti pripadnik Republike je nešto najviše, najsvetije što vi možete biti u jednom povijesnom razvoju, dakle, same ideje države. Dakle, država, osim zastave i himne, dakle, koja je važna, u našem slučaju da se našalim i nogometne reprezentacije, državu čini nešto drugo, a to je taj republikanski duh, a to vam su zapravo institucije. Dakle, da država može funkcionirati, čak i bez vlade godinu dana, ako funkcioniraju institucije, a republika je zapravo najbolje trenutno, ne vidim bolje društveno uređenje, znači, koje bi trebalo razvijati institucije. Dakle, institucije... Na koji način onda tu republiku u pitanje dovodi HDZ? Upravo ne poštujući institucije. Dakle, sjetite se, evo sad mi je pao ovako bez veze na pamet, primjerice ono, kako sjećate mračnog doba Karamarka, pa onih maširanja i napad na neovisnu instituciju, agenciju za medije, se sjećate. Dakle, to je državna institucija, ovo je jedan banalan primjer. To je banalan primjer. Dakle, to su institucije. Sada smo gledali svi zajedno Fortanovu i Agrokor. Znači, Agencija za zaštitu tržišnog nadmetanja, institucija, dakle, gdje ne smije politika, zvanična politika, ono, na razini birtijaške kavge, imati nikakav doticaj. Da sad ja ne razgovaramo o Vrhovnom sudu, o sudstvu. To su institucije moderne države. I tu ja vidim priliku, dakle, i za Zorana Milanovića kao predsjednika Republike, da upravo svojim autoritetom, jer predsjednik ima govor, prije svega ima govor, ima neki korektiv, da zapravo svojim korektivom i autoritetom štiti te, pod navodnicima, republikanske vrijednosti, dakle, institucije, znači da sudstvo postane protočno, dakle, da nije pod partikularnim interesima različitih interesnih grupacija, da institucije, recimo, ponavljam, kao recimo Agencija za zaštitu tržišnog nadmetanja, znači ako postoji neka koncentracija, da nevezano da li ti je prijatelj ministar gospodarstva da te opali po tome. Poslušat ćemo sada zajedno Andriju Mikulića koji upravo daje izjavu. Analize i nakon toga ćemo vidjeti što je kako. Ipak je najveća razlika bila u gradu Zagrebu. Pa u gradu Zagrebu je najveće biračko tijelo. Hvala lijepo. Pobjegao je Andrija Mikulić od detaljnijih pitanja. Međutim, jučer jedan od disidenata iz Zagrebačkog HDZ-a, gospodin Šimunović, podsjeća da je upravo u gradskoj četvrti Donja Dubrava, u kojoj predsjednik Zagrebačkog HDZ-a Mikulić živi, Kolinda Grabar-Kitarović poražena, kaže to se nikad HDZ-u u Donjoj Dubravi nije do sada dogodilo. Državni inspektorat, jednako institucija, što znači to, što vam pričam, dakle, institucije moraju biti neovisne, pa ne može se dogoditi da predsjednik gradske organizacije HDZ-a, dakle, bilo koje političke stranke, bude glavni državni inspektor. Kakva vam je to poruka? Zato što je interesantno, upravo to i jučer govori gospodin Šimunović, HDZ-a. Čovjek je u pravu. Ako stvarno iskreno to misli, čovjek je apsolutno u pravu. Dakle, to ne bi bilo dobro ni za SDP, da glavni državni inspektor bude iz SDP-a. Dakle, vi opet možete pogodovati nekim poduzetnicima. Mislim, to se ne radi. Zato kažem, mora postojati neovisnost institucija. I kada ćemo kao društvo, nadam se onako, doći do te jedne razine, da shvatimo da neke institucije stvarno moraju biti neovisne. Ne govorim čak tu ni o HTV-u sada,
nego evo institucije, tri smo ih nabrojali ovako iz prve. E onda ćemo biti dobro razvijeno društvo koje ono štiti prije svega Ustav. Ustav je sveto pismo, sveta knjiga, Biblija, koja štiti Ustav i koja štiti vrijednosti neovisnosti, dakle ne samo sudstva, nego i hrvatskih institucija. Ali nemojte podcjenjivati ni važnost slobode medija. To je broj jedan, o tome ja uopće ne pričam, dakle to se zna. Još jedna stvar koja se međutim sada nameće u svim ovim postizbornim analizama koje možemo slušati je koliko je SDP, za koji su mnogi govorili da se u posljednje vrijeme bavio najviše sam sobom, uopće u ovom trenutku kadrovski, organizacijski dovoljno spreman zajahati dalje na ovom valu? Pa SDP je uvijek spreman jer ono vrlo jednostavno je. Dakle, postoje dvije u Hrvatskoj velike političke stranke. Dakle, jedna je na desnom centru, to je HDZ, i postoje SDP. Dakle, SDP-u postoji uvijek jedan bazen ljudi koji su i do sada u prijašnjim mandatima imali priliku učestvovati u funkcioniranju određenih institucija ili ministarstva ili nekih vladinih agencija i kroz jedan broj saborskih zastupnika. Dakle, bazen postoji. Vidite li što se događalo? Ovo je jedan primjer. Znači, čisto za razmišljanje. Kad je MOST pokušao biti u vladi, dakle, nemate one human resource, nemate kadrove za to. Dakle, SDP, iako ima nekih problema, dakle, u svakom trenutku ima dakle, ljude koji mogu jednostavno sutra započeti politički neki novi život i biti. Ali da bi to napravili, moraju prvo osvojiti vlast. Na izborima, tako. A da bi pobjedio na izborima, jedan od preduvjeta je da nema iskopanih, barem ne previše, ratnih sjekira unutar same stranke. Pa mislim da je to i za nas generalno što se tiče tog. Sada smo u izbornoj godini, dakle, kada će biti izbor, ja mislim da ovisi samo jednom čovjeku, a to je Andrej Plenković. Dakle, oni mogu biti peti, šesti mjesec, deveti, dakle, da stvarno ovisi o njemu. A mislim da nitko unutar SDP-a neće sada bilo šta dovoditi u pitanje, jer mi smo zapravo izborne godine. Dakle, to ozbiljne političke stranke, SDP ozbiljna politička stranka ne radi. To se događa nakon izbora predsjednika u bilo kojoj političkoj stranci. Ili kad imate neka previranja nakon lošeg izbornog rezultata. Dakle, sad se to jednostavno ne radi i mislim da, ja čak ne mislim trošiti energiju više na to, na odgovore na takav pitanje, jer će SDP, kao što je ušao na izbore za EU parlament, dakle, ući odako dosta koherentno na izbore za Hrvatski parlament, to je za Hrvatski sabor. Nekoliko sad stvari koje proizlaze iz ovog vašeg odgovora. Prvo, svrstali ste HDZ u desni centar. Sam Andrej Plenković poprilično se uzruja kada ga unutar stranke optužuju njegovi oponenti da je gurnuo stranku u lijevo. S druge strane, mnogi smatraju da je Kolinda Grabar-Kitarović pogriješila jer je previše sama odlazila u desno uz podršku eventualno nekih ljudi unutar samog HDZ-a. Kako vi iz perspektive SDP-a gledate ta gibanja programska ili nekakva pozicijska unutar HDZ-a? Samo slikom ćemo ostati prije što mi odgovorite na ovo pitanje pred zagrebačkim HDZ-om. Andrej Plenković nakon dvodnevnog boravka u Parizu stiže u Zagreb. Hoćemo li dobiti izjavu? Ne. Jeste umorili? Živjeli. Ništa od izjave. Postavlja se pitanje zašto je otišao na dva dana u Pariz odmah nakon izbora, ako je sastanak s Macronom bio tek danas poslije podne. Odgovor iz njegovog kruga je da je imao intervju za Le Monde jučer. Da, najlakše je pametovati iz neke strane zemlje. To se uvijek zamjerao bilo kom hrvatskom političaru. Dakle, kada se Hrvatskoj razgovara o hrvatskim problemima, dakle, nema ono slat poruge iz, ja vam pojma, Bona, Berlina ili Pariza. Dakle, upravo to što je on radio. A ovo vaše prvo pitanje koje ste im postavili, gledajte, Andrej Plenković je zapravo jedan liberal. Ako ćemo iskreno ga malo proučavati, ono, njegov političku biografiju ili ekonomsku biografiju. A HDZ nikad nije sam sa sobom raščistio što su oni. Oni su još uvijek pokret, a nisu stranka. A taj njihov široki pokret ima, dakle, elemente i centra i desnog centra. Dakle, oni moraju odlučiti kada će postati moderna politička stranka. Oni su sada još uvijek pokret. Dakle, ovdje imate ljude, osobe, članove stranke koje su onako ultradesni, imate ljude koji naginju prema centru i to im je jako teško smotati u, dakle, jednu političku stranku. Ali to je na njima, to uopće me zapravo ne interesira, iskreno govoreći. U kampanji ovoj predsjedničkoj u posljednjim tjednima počeo je intenzivno Zoran Milanović optuživati da laže, a na naše inzistiranje novinarsko da primjer te laži, uvijek se nudio isti primjer, a to je Milanovićeva tvrdnja da Plenković nije imao dobro mišljenje o Tuđmanu. Dobro, za to stvarno ne znam. Samo ono što je točno, dakle, i Andrej Plenković, i Zoran Milanović, i Orsat Miljanić, i Gordan Jandroković, i Kolinda Grabar-Kitarović su svi zajedno radili 90. godine u Zrinjevcu. Dakle, ja nisam njihovo društvo. Dakle, što je bilo između njih, stvarno ne znam i to ne bih komentirao. Zašto to hoću reći? Vjerojatno se znaju od ranije.
To je logično. Mislim, kako bi rekao, to je nešto što stalno visi u zraku. Pa da, ali to je na njih, na njima. Bili ste ministar Zorana Milanovića. Što mislite da možemo očekivati od njega na Pantovčaku? Neka iznenađenja? Ili će možda iznenađenje biti to da neće biti iznenađenja? Iznenađenje će biti da neće biti prevelikih iznenađenja. Ja osobno, mislim, poznajem Zorana Milanovića dobro i tvrdim cijelo vrijeme, da nispadne malo ono pretenciozan, da će on biti puno bolji predsjednik nego premijer. Jer ima notu državništva koje je lakše zapravo, pa da ćeš prezentirati, lakše to prikazati s pozicije predsjednika nego premijera koja je operativnija funkcija. I to ćete biti svi ugodno iznenađeni, dakle kao građani Republike Hrvatske, kako će on obnašati dužnost predsjednika. Baš državnički. Evo, to je moj onako dojam. Čak ono, tu nije nešto ono pro ili kontra, nego evo, tako ja vidim tu cijelu priču. Čak i sa današnjom prvom izjavom. Dakle, što je jako dobra gesta. Znači, da vi bivšem predsjedniku, dakle, budite veleposlaničko mjesto. Dakle, to je dokaz, da tako kažemo, nekakvog normalnog stava. Iako da budemo precizni, mi nemamo izjavu o tome da on nudi mjesto, nego na pitanje novinara kaže da ne vidi problema ako... Ako želi biti veleposlanik. Dakle, to je okej, zato to morate imati neki kontinuitet što se tiče države, ponavljam, i nekih tih republikanskih vrijednosti. S druge strane, pitanje odnosa Plenković-Milanović. Plenković je ono izborne noći poručio da ih čeka tvrda kohabitacija, opet se vraćajući na neke priče koje je njemu izrekao Milanović u kampanji. Milanović jutros kaže, ne znam što je to tvrda kohabitacija, nema toga u Ustavu. Plenković iz Pariza poručuje, naučit će, vidjet će. Gledajte, Plenković će se ponašati sukladno Ustavu. Dakle, ovo je njegova, po meni, PR-a rečenica. Zašto? Mora pokazati svom biračkom tijelu i mora pokazati ono što je najvažnije članovima svoje političke stranke. Dakle, da njemu Milanović suparnik. A ponaša se sasvim drugačije. Dakle, nema što sad reći, ok, mi ćemo super surađivati frendovski. Gubi utjecaj u svojoj stranci političkoj. Dakle, ovo je sada sve izjave koje će dolaziti od Andreja Plenkovića u narednih par mjeseci. Biti će jednostavno i jedino, dakle, usmjerene na njegove unutarstranačke izbore. Što se dogodilo odmah u izbornoj noći? Pa vi ste imali, ako sam dobro vidio, 3 nova kandidata za predsjednika HDZ-a. Sve ovo što on radi i to zaoštravanje koje će on raditi prema Milanoviću, za što ja predviđam da će to raditi, ima isključivo njegovu, reći ću, crtu, dakle, unutarstranački izbori. Dakle, on samo želi jačati svoju poziciju pred unutarstranačke izbore. Poslušajmo kako je izgledala ta izjava danas novo izabranog predsjednika Milanovića. Pa rekao sam da ćemo biti najbolji prijatelj. U okvirima koliko je to moguće u politici. On kaže da će biti tvrda kohabitacija. Ne znam šta to znači. Treba pogledati Ustav pa vidjeti kada znači tvrda kohabitacija. Čekujete li da će Kolinda Grabar-Kitarović sada nastaviti svoju diplomatsku karijeru? S njom ovih dana sigurno. 100%. Očekujete da će ona nastaviti svoju diplomatsku karijeru i hoćete li joj vi dati podršku u tome? Da, hoću. Mislim, nije odgovorna za nikakva kaznena djela, prema tome bila hrvatska predsjednica. To je jedina linija razgraničenja i podjela. Hoćete li vi izmještati ured po Hrvatskoj? Ne. Evo, jučer sam razgovarao sa dosta ljudi iz regije. Zvao me jučer najveće i predsjednik Erdogan. A Vučić? Pola sata smo razgovarali, tako zanimljivo. Vučić, ne. Nema veze. Mislim, sve što sam ja rekao je faktografski točno, a radit ćemo posao, radi se odnosima država. U onoj mjeri u kojoj predsjednik to može i smije. Jer rekao sam i ponovit ću, dakle, imat ću neke svoje inicijative, ali ću se u pravilu o njima konzultirati s vladom prethodno. Dakle, neću ih zaskakat. Jer ja sam bio sa one strane ograde, tako da jako dobro znam kako to izgleda. Kad neko igra prljavo. Što je mislio Zoran Milanović po vama kada je rekao da zna kako je to kad s druge strane ograde, iz perspektive vlade, netko igra prljavo? Na odnos sa Kolindom Grabar-Kitarović, koja je apsolutno izlazila iz ustavnih okvira i krenula sa nekim inicijativama koje uopće nisu bile usaglašene, dakle, sa vladom. Dakle, vi ako ste država, ja ponavljam, ako ste država, onda neke stvari radite sinhronizirano. Dakle, ne možete vi ići u Italiju, sad karikiram, u Italiju, da vam Italija strateški partner, a predsjednikom odlazi u Mađarsku i govori da vam je Mađarska strateški partner. Dakle, vanjska politika u državi kao što je Hrvatska, dakle, mora biti zajednička. Dakle, to nije politika ni HDZ-a, ni SDP-a. Dakle, Hrvatska mora imati nekakve stvari koje su konsenzus. A konsenzus vam je, po Bogu, jedna vanjska politika. Ima nas manje od 4 miliona. Na razini smo statističke greške. Dakle, moramo imati zajedničku vanjsku politiku. I to je ova poruka koju je Milanović rekao, da imat će inicijative, ali naravno da će se konzultirati sa vladom. To je logično. S druge strane, on dobiva u paketu, ipak je neko nasljeđe Kolinde Grabar-Kitarović,
što se tu uopće može kratkoročno napraviti. Inicijativa Triju mora na koju se predsjednica stalno pozivala, međutim upitno je koliko je tu pozicija Hrvatske već jasno pozicionirana, koliko su stvari neke teško promjenjive. Pa mislim, vidjet ćemo, dakle, kad dođe do određene primopredaje, osobito ovim pripremnim sastancima, treba zapravo detaljno analizirati što će analizirati njegov tim koji se bavi vanjskom politikom, on sam, što je do sada zapravo, reći ću, dogovoreno, koje su obveze Hrvatske. Dakle, osobno mogu reći svoje mišljenje, koje je mišljenje o inicijativi Tri mora, mislim da je to Hrvatskoj nepotrebno. Dakle, naši prirodni saveznici prije svega su Slovenija, Austrija i Italija. Sada, u ovom trenutku. Možda ne možete vi odlučivati tko je na vlasti, da kažem, u Mađarskoj, možda je nekoj demokratizacijom procesa u Mađarskoj, to je Mađarska. I ne zaboravimo, što god neko misli, što god, ako je 90% ljudi glasalo za Kolindu, dakle, to je Bosna i Hercegovina, tamo živi dio Hrvata, to je činjenično. Koje, budimo realni, njihova prava su nisu dovoljno izražena dobro. To je činjenica. Dakle, vidite, to je državnička politika. Dakle, čak i za one, dakle, koji nisu glasali za tebe, moraju ti biti prioritet. To mora raditi državnik, to mora raditi predsjednik. Interesantno je, čini mi se, promatrati medijske reakcije u susjednim državama na izbor Zorana Milanovića. Tabloidi srpski prije svega, koje se prepoznaje kao one kojima se šapće iz kruga Aleksandra Vučića. Srbije Vučića su gotovo pa na nož dočekali izbor kandidata koji dolazi sa ljevice. Čovjek bi prije možda očekivao da će na takav način biti dočekan eventualno kandidat, odnosno kandidatkinja desnice. Ne, zato je Milanović vrlo jasno rekao, dakle, on nikada nije vrijeđao, dakle, srpski narod. On je samo rekao da trenutno, na žalost, dakle, ne našu, njihovu žalost, dakle, postoji jedna čudna ekipa koja upravlja Srbijom. Dakle, ekipa od Aleksandra Vučića. Samo to, niš više. Možda rekao koju grubu riječ. Ali više manje čovjek faktografski bio u pravu. A naravno, ako imate vi medije koje su ono prorežimski, da će to dočekati na nož. To je vrlo jednostavno. Ali vidite, politika je maraton, a taj maraton vam se mijenja. Treba biti strpljiv. Dakle, dogodit će se promjene i u našem bližem i daljem okruženju. Dakle, stvari se polako vraćaju na neku normalnu onako mainstream politiku, ne mislim na velike političke stranke, nego ljudi vam vide da od brzih i lakih obećanja nema ništa. Da ipak vam treba jedan period da se neke stvari promijene. I u Hrvatskoj, i u Mađarskoj, i u Njemačkoj, i u Italiji, sve se to mijenja. Malo sporo, ali se mijenja. Kad kažete vraćaju se mainstream strankama, onda odmah pitanje, znači li to da vi ne očekujete neki veliki uspjeh Škore i njegove eventualne inicijative na parlamentarnim izborima? To ovisi o HDZ-u, o raspadu situacije u HDZ-u. Znači, ovisi kako će završiti njihova unutarstranačka bitka. Ako oni krenu sa ultradesnom platformom, ja ponavljam, kao u svim nekim zemljama u okruženju, mislim da maksimalno 15-18% je ukupan share koji oni mogu uhvatiti. Dakle, gledajući malo što se događa u našem, ponavljam, bližem okruženju. Jer imate u svakom društvu, ako radite sociološko istraživanje, dakle, imate ljudi koji su ono lijevi centar, centar, desni centar, krajna ljevica i krajna desnica. Dakle, Hrvatska ne vjerujem da ima više od krajnje desnice možda ima 5%, onog malo desnijeg centra ima maksimalno sa krajnjom desnicom 15-16%. Dakle, opet ovisi o stanju u HDZ-u. Jer ako smo pratili, a pratili smo svi ko se bavi nekom politikom, dakle, taj razvoj HDZ-a, dakle, vidjeli ste da je Sanader krajnju desnicu zapravo usisao u sebe. Dakle, onda je Karamarko prebacio na se, dao njim je preveliki značaj. Plenković isto pokušao, ali nema toliko jak autoritet, pokušao tu desnicu malo također usisati, ali sad mu se odmakla. E kako će to sad završiti u HDZ-u, živi bili pa vidjeli? Teško vam to procijeniti. Kad govorite o trendovima koji nas eventualno čekaju, dosta intenzivno, čini mi se gura u javni prostor hrvatske ideja o velikoj koaliciji. Koliko je to dobro ili loše kao rješenje? To je loše kao rješenje za Hrvatsku, jer mi nismo sad trenutno nekakve ratne ugroze. Dakle, ono, više manje u ekonomiji nekakav, ajde reći ću, clean start. Dakle, imamo neke stope gospodarskog rasta. Institucije baš ne funkcioniraju najbolje, to ih velika koalicija ne može promijeniti, dakle, to je stvar, reći ću, jednog društvenog sazrijevanja, a ja ne vidim ni jedan razlog da bi to bilo dobro za Hrvatsku. Zašto? Dakle, ta priča o zajedništvu, to je ono zadnji treš. Dakle, društva se moraju razlikovati u mišljenju, dakle, to je prosperitet društva. Dakle, vi isto razmišljate, to je jednako fašizmu. Dakle, ja sam ono protivnik fašizma, mislim, kao svaki normalan čovjek. Dakle, moraju ljudi imati određena svoja stajališta koje moraju argumentirano iznositi i uvijek dati drugima, znači da iznesu svoja stajališta, dakle, koja nisu agresivna, da se društvo dobro razvija. Mislim, pa gledajte, Austrija, Italija, Amerika, to je sve 50-50, to je normalno.
Dakle, nema to nekakvog zajedništva. Nisu nas napali Marsijanci. Ako nas napadnu, onda možemo ići na zajedništvo. Ali ne vidim neku ugrozbu za Hrvatsku. Vi sad govorite o tom aspektu velike koalicije, a vrlo često ljudi koji prate političku situaciju u, na primjer, Njemačkoj, upozoravaju da je jedna od posljedica velike koalicije propast u Njemačkoj SPD-a. Bila svakako slabljenje manjeg partnera u velikoj koaliciji, a s druge strane jačanje različitih vrsta populizma i radikalizma koji su naprosto u Bundestagu ostali jedina opozicija. Tako je, zato kažem, ja sam protivnik s pozicije ovdje SDP, ali ne vidim da neka i snacijala je pozicija, da im neku ugrozbu sa Hrvatskom, bilo kakvih velikih koalicija. Nemam potrebe za tim. Očekujete li onda zapravo da će Andrej Plenković imati snage izazvati neki zaokret u HDZ-u nakon ovoga? Naime, mnogi su govorili da on zapravo priželjkivao pobjedu Zorana Milanovića, ali pobjeda Zorana Milanovića je njemu ponovno problem jer nije se proslavio na europskim izborima. Pa gledajte, možemo to promatrati ovako i onako. Ako ovako promatramo, možemo reći, ok, imam sad nekog političkog protivnika na brdu, pod navodnicima kažem Pantovčak, sad ću si lakše graditi neku političku karijeru. Što kažete na tezu Roberta Kopala o samo mobilizaciji ljevice? Samo mobilizaciji, pa mislim da ne postoji samo mobilizacija, dakle postoji neke stranačke infrastrukture, a druga, gledajte, nemojte podcjenjivati, mislim ne vi, čak ni Kopal nije podcjenjivao, ne znam, nemojte podcjenjivati hrvatske građane. Pa ljudi gledaju, razmišljaju, čitaju, danas smo u 21. stoljeću doba interneta, mislim da mogu sami procijeniti neke stvari što je dobro, što nije dobro. Dakle, nije to samo mobilizacija. Dakle, dobro nisu spomenuli ponovo crne labudove. Sad su bili možda ružičaste labudove. Pitali smo ga crne labudove, rekao crni labud samo jednom. I nema više sad crnog labuda. Ekonomija i dionice i burza, dobro, okej. Gospodin Hajdaš Dončić, hvala vam na ovoj analizi. Hvala i vama.